Dobar dan još jednom svima. Most i suverenisti izlaze zajednički na izbore. Time smo postali druga najjača politička opcija u državi i uistinu jedina prava alternativa ovakvom kompromitiranom i korumpiranom HDZ-u. A ovakva situacija kakvu danas svjedočemo svi u Hrvatskoj, od pljačke države, od korištenja državnih tvrtki kao bankomata, dok ljudi ne znaju kako će preživjeti zbog divljanja cijena doslovno mjesec, a bogati se bogate i više, zaista zahtjeva i širi dogovor i okupljanje zdravih, nekompromitiranih političkih opcija od centra pa desno. Evo, ja moram izraziti svoje zadovoljstvo što smo dogovorili zajednički izlazak na sljedeće parlamentarne izbore. Ova suradnja nije nastala preko noći. U zadnje dvije godine naši saborski zastupnici stvarno kvalitetno surađuju, nadopunjavamo se u različitim inicijativama i nekako smo klikli na ljudskoj razini, što su prepoznali i naši članovi i simpatizeri. Mislim da je ova suradnja bazirana na jednim zdravim temeljima, bez fige u džepu, i ja sam uvjeren da ćemo biti sigurno druga politička snaga u državi, najjača politička opcija od centra pa na desno, jer svojim trudom u Hrvatskom saboru kao dva najaktivnija kluba pokazali smo da možemo ponuditi alternativu s jedne strane koruptivnoj vladajućoj većini, a s druge strane nesposobnoj i razjedinjenoj ljevici. Lijepo je ovdje stajati uz ljude koji su pokazali u Hrvatskom saboru kako se bori za interese građana, za interese hrvatskog naroda. Kao što je rekao kolega Pavliček, predsjednik Hrvatskih suverenista, mi smo predstavnici dva najaktivnija kluba u Hrvatskom saboru. Dva kluba koja nisu samo razotkrivali korupciju vladajućih, nego dva kluba koji su nudili konkretna rješenja za sve probleme hrvatskih građana. Velika mi je čast i zadovoljstvo najaviti da je ovo što smo danas pokrenuli mala grudica snijega koja će pokrenuti lavinu političku, i gdje očekujemo da se sve pametno, sve stručno, sve odgovorno, sve moralno, sve istinoljubivo udruži, pokrene i zauvijek makne ovakove nakon 30 godina rata. Zavrijedili smo ono društvo za koje smo se mi hrvatski branitelji borili. Koji su tamo da nam se pridruži? Neka dođu, ali ovi nekoliko stvari prije toga trebaju da. Ako ima